skupina 6, Hrvatska, Engleska, opet Engleska, Ukrajina, Bjelorusija, Kazahstan i Andora. Sigurno će sada biti razmišljanje da li smo imali sreće, da li nismo imali sreće, da li je to laka skupina, ali mislim da je teže onima koji su došli u grupu s Hrvatskom, Englezima, Ukrajincima, da oni mogu razmišljati da nisu imali sreće, jer svi su svjesni i veliki je pljesak bio za našu reprezentaciju kad je došla na čelo te skupine. Kažem da je naša objektivno jako teška, je, jer to ću argumentirati, jer imamo tu najprije iz ovog drugog i iz ovog trećeg bubnja, mislim da nismo mogli dobiti teže protivnike. Znači imamo Englesku i ovu Ukrajinu, dakle dva četvrtfinalista sa zadnjeg svjetskog prvenstva i usto još dvije ekipe koje su sad pod navodnike kiksale, nisu plasirale na ovo evropsko prvenstvo i sve će napraviti da se to ne dogodi dva put za redom.